Srdačan pozdrav, dobrodošli u novo izdanje emisije Sport Plus. Evo, govorit ćemo danas o školi nogometa Nopo iz Gornje Vrbe. Nova škola, pa ćemo evo malo više ju upoznati u večerašnjoj emisiji. Nakon toga govorit ćemo o tekvando klubu Alfa Brod, kao i o kickboxing klubu Omega. Dakle, to su dvije teme za večeras. U prvoj temi, rekao sam, govorit ćemo o novoosnovanoj školi nogometa Nopo. Oni već i natječu se u Ligi Limača Brodsko-posavske županije. S nama je voditelj i trener škole Bruno Lucić, a tu je i kapetan spomenutih Limača David Vukoje. Nešto kasnije, umjesto njega, bit će s nama i Ivano Knežević. Dobro večer, lijep pozdrav. Evo, Bruno, kao trener u školi nogometa Nopo, mnogi kad čuju Nopo odmah pitaju što to znači, pa da odmah pojasnimo. Pa evo u dvije rečenice, pri pozivu samom da našeg predsjednika nogometnog kluba Mladinac, Mije Stojanca i načelnika Ive Vulete da pokrenemo školu nogometa, da naši dječaci napokon krenu u nekakav program, nekakvu akademiju. I pri samoj toj pomisli krenuli smo sa nekim nogometni omladinski pogon i pri tome smo dodali Omladinac kao nositelj svega toga, kao povijest, ne kao Mladinca, tako da smo dodali još to o. I na kraju je to ispao nogometni omladinski pogon Omladinac. I naravno, vi niste uz klub vezir, vi imate svog predsjednika, svođe od račun. Međutim, djeca nastupaju kao za Omladinac ili? Pa ovako, mi smo krenuli s idejom da to sve bude odvojeno, da škola nogometa bude odvojena mimo kluba, kako bi, ovo što ste rekli, imali svoj račun, svoju opremu i da bi, jednostavno da bi lakše komunicirali, lakše sudjelovali u svemu tome, lakša je nabavka i opreme i sve kad mi sudjelujemo zasebno. Tako da smo krenuli s tom idejom i to je uspjelo. Uspjeli smo formirati da imamo i svoj dio iz općinskog dijela, da se financiramo iz tog dijela zasebno mimo kluba, tako da uz sve te financije općinski dio kao osnova nekakav temelj tog proračunskog dijela, financija i mimo tog proračuna smo ušli taj neproračunski dio u sponzorstvo, donacije i ostale stvari koje se škola financira. Nogometni klub Omladinac iz Gornje Vrbe, recimo, ima kadete, juniore. Vi još nemate te uzraste, vi imate samo limače. Međutim, kad oni narastu, budu već dječaci, kadetska dob, oni će vjerojatno prijeći samim time automatski u NK Omladinac. Da, od snutka škole, znači od prošle sezone, mi smo trenutno sada najmlađa škola nogometa. Krenuli smo sa radom prošle sezone. Sama udruga osnovana je u 12. mjesecu, 5.12. a sa radom smo krenuli od početka priprema u 8. mjesecu. Tako da dok smo pričekali te papire i onda je dobio naziv. Tako da smo u to vrijeme, u tom međuprostoru sudjelovali kao NK Omladinac u natjecanju. Mm-hmm. I onda smo formirali svoju udrugu Škola nogometa Nopo, Gornja Vrba. I u samom tom začetku te ideje upisao se 39 dječaka, odnosno 37 dječaka i dvije djevojčice. I brojimo kategoriju limačića, kategoriju limača i kategoriju mlađih pionira. S tim da je kategorija mlađih pionira malo slabi bio odaziv, ali svejedno smo ih uključili u natjecanje. I evo ove sezone, sada izlaskom tih mlađih pionira, čak se pravi i kategorija starijih pionira, tako da za jedno takvo mjesto izvan grada stvarno je jedan veliki uspjeh. Odlično. Davide, ti si kapetan ovih limača. Pa evo, kako si došao u školu nogometa Nopo, jesi bio prije negdje ili si kad si čuo školu se pojavio ili kako je došlo do tvog angažmana kod njih? Ja sam prije bio, isto sam igrao u Gornjoj Vrbi i tad sam bio najmlađi tu i onda sam se bio ispisao i onda me tata htio u neki klub upisati, tad se otvorila škola nogometa Nopo i onda me tata upisao u školu nogometa Nopo. I sad si tu, inače si iz Gornje Vrbe ili? Iz Gornje Vrbe, da. Uh-huh. Radili ste tijekom zime malo i u dvorani, kad se nije moglo naravno van ići, a uglavnom se radi gdje? U igralištu Gornje Vrbe, ili tako? Da. Uh-huh. Treninzi budu koliko često? Pa jedno tri po tjedno. Uh-huh. Imate dosta nastupa na raznim turnirima, pogotovo sad kako je završila škola, malo je to intenzivnije, jel? Da. Gdje ste sve bili? Bili smo jedino u Poreču. Mhm. Uh-huh. Je bilo dobro? Da, igrali smo jako lijepo i jako lijepo smo se pravili. Bili ste u Poreču smješteni negdje u nekom hotelu ili? Da, u hotelu smo bili smješteni. Mm-hmm.
onako svi zajedno, vidim trenirke, imate svi onako lijepo ste obučeni, kako i to i doliko je treba biti. Utakmica, koliko ste imali u Poreču? 5. Uh-huh. I nekakav skor koji je? Izgubili smo 3 i pobjedili 2. Pa dobro. I na kraju neko mjesto bilo ili skupina, kako je išlo dalje? Bili smo 13. Uh-huh, dobro. Ali puno ekipa, bilo jak turnir. Da. Imamo se što tamo vidjeti, jel da? Lijepo iskustvo svakako. Pa da, u konkurenciji Dinama i ostalih ekipa zvana stvarno je jedan jako lijep turnir za nas. Evo nam ono što smo snimali ove zime, nekako je to bilo tako, Bruno, kad se nije moglo ići na vanjski teren, ali i dvorana dobro posluži. Svakako, u tom zimskom terminu svi smo tu u Hrvatskoj osuđeni da treniramo u dvorani zbog tih uvjeta, tako da kroz taj zimski period bili smo u dvorani, iskoristili smo to maksimalno i taj dio nam je čak bio nekakva baza, s obzirom da smo krenuli tek ove sezone i od samog nekog početka, dok su se djeca, jer veliki broj djece je bio prvi puta uključen u sam timski sport, nogomet, tako da neki su krenuli prvi puta, neki su došli iz drugih klubova i dok se to sve okupiralo, izašli smo onda na vanjski teren, na nogomet teren i kao mladinca, tako da je to što se tiče uvjeta dosta dobro. Davide, prije koliko si onda počeo baviti nogometom? 2, 3, 4, 5 godina, koliko? Kad sam imao 6, 7 uh-huh. godina. Imaš sad? Sad imam 11. E pa dobro, taman, je tako nekako. Imaš nekakve uzore u nogometu, ono, ko ti je onako? Pa, volim jako Mesija. Uh-huh. I neko više Mesija. Hrvatska, evo sad je u polufinalu. Da. Ko ti tu od naših? Perišić i Rebić. Njih dvojica? Da. Dobro, koju poziciju ti igraš? Ja igram zadnjeg, stoper. A stoper si? Da. Uh-huh. I glavom i nogom sve moraš znati? Da. Da. Voliš Rebića i Perišića, a stoper si? Pa ćeš reći Čorluka, Lovren, Vida. Ali dobro. Uglavnom, ljevak, dešnjak? Dešnjak. Dešnjak. A moraš i lijevom popraviti. S obje mora se znati, ali dobro, neka, uvijek ima jačarku. Za sad igrate tako na male golove, jel one, kako Limači igraju da. Popreko, jel? Da. Ali na trenizima, jel kad igrate nekad i na velike ili za sad još uvijek? Još uvijek na male. Na male. Doduše, smanjeni golovi su vaši. Jel ste u vašoj ekipi svi uglavnom iz Gornje Vrbe ili čak ima iz Bjeliša, Mikrorajona, Hebranga, djece, budući je blizu? Ima. Moji djeca iz Ruščice, iz Klakara i to. Uh-huh. A ovaj dio grad, što sam spomenuo, dio grada koji teži prema Gornjoj Vrbi, da. Za sad još nema. Uh-huh. Znam da je prije Bruno bilo. Je, dosta je bilo dječaka, pogotovo u toj mojoj nekakvoj generaciji dok sam ja bio Limač, je bilo dosta dječaka sa Bjeliša, sa Mikrorajona, Hebranga. Da. Sada još uvijek nema. Baš tekako taj dio gravitira Gornja Vrbi, nije daleko. Pa da, dobro, sad tamo djeluje škola nogometa Legend, pa je tamo jako blizu. Kad smo mi bili Limači, nije bio Legend u to vrijeme, tako da. Ali ima dosta, 39 dječaka, 37 plus 2 djevojčice. Što se tiče lige, igrali ste prvu županijsku nogometnu ligu skupinu Centar. Bili ste na kojem mjestu? Završili smo na 8. mjestu, s tim da što se tiče samih rezultata na semaforu, kada pričamo o tome, ja to pokušavam izbjegavati. Jer učim ih, moja neka filozofija, učim ih da ne razmišljaju svoj fokus, da ne stavljaju na rezultat na semaforu i na protivnika, nego na svoj razvoj, na svoju igru i na svoje sposobnosti. Tako da, evo jedan primjer bi napomenuo kad smo kod toga, vodimo 3-0, naš napadač se okrene prema našoj ekipi, prema veznoj i stoperima, vidjet će, dečki, ne igramo ništa, vodimo 3-0. Tako da taj način razmišljanja se promijenio kod dječaka, shvatili su da taj njihov razvoj, prvo njih osobno, da to donosi u dugoročno i razvoj ekipe. S njima je užitak raditi, zanimljivi su, upijaju ko spuže što im se svakako kaže i to je ono baš... Svakako, tako je da. Baš su... Pa ova ekipa Limača je jako talentirana generacija, što mi je baš drago u prvoj sezoni. Evo, ima nekakva neslužbena nagrada koju sam ja dao priznanje. U drugoj polusezoni zabili su uvjerljivo najviše pogodaka, baš kroz taj razvoj igre, a ne kroz sami rezultat. Tako da mi je to i meni, a posebno njima drago. Imate nekakve strijelce koje tu, hoćemo isticati nekoga po golovima, koje tu... Pa evo, naš najbolji strijelac u kategoriji Limača je bio Leon Zrnić, naš dječak iz Gornje Vrbe, koji je čak godinu dana mlađi, on je 2008, tako da još godinu dana ima Limače.
i jedan dječak koji je bio iza njega, dva gola zabio je manje, igrao je samo drugu polusezonu, Jakov Pitlović koji nam je došao dječak iz Klakara, tako da pohvalio bi ove dvojicu. Otlično. Ovi mlađi, još mlađi što su tu, djevojčice su tu evo uključene malo evo, i to je lijepo vidjeti. Lijepo je vidjeti da djevojčice isto žele baviti se sportom, nogometom. Imamo jednu djevojčicu iz Vinogorja, što je malo specifično, pošto Vinogorac tamo djeluje, ali evo, djevojčica je došla kod nas, dovoze roditelji na trening i ima jednu, te dvije djevojčice stvarno ima jednu veliku volju, želju i samo mogu biti primjerom dječacima za taj svoj uspjeh, za taj svoj trud na treningu. Za sad ste sami kao trener, stignete sve? Da, tako je. Za sada sam sam. Pokušao sam da ovu sezonu oformim sve da kroz plan i program napravimo nekakav temelj i u svim tim ciljevima sam uspio. I sada u ovoj novoj sezoni planiram dovesti jednog, možda čak i još dva trenera da nastavimo sa novim ciljevima u napretku u školu. Bruno, još uvijek se igra malo za Modinac? Tako igram, još uvijek, pa još uvijek sam mlad, 25 godina. Tako da, od ove sezone još toliko koliko sam radi fakulteta i obaveza stigao, ali evo, ove sezone mislim da ću još više uspjeti stizati na sve treninge u takvice, tako da za sad još uvijek igram. Da, da, malo epizoda, iskustvo iz Marsonije se ima. Pa tako je, da, bio sam tamo pol sezonu na poziv trenera Mire Buljana. Nisam se baš naigrao, malo neuspješno pol sezona, ali jedno lijepo iskustvo. Puno sam naučio od trenera Mire i čak dan danas pohvalim njegov rad, tako da epizoda je bila tamo, ali evo, vratio sam se brzo u Modinac. Ali pozicija lijevi bok je uvijek nekako kritična i uvijek su traženi lijevi bočni. Pa je to da, onako. Da. Pa da, kroz cijelu svoju karijeru igram na toj lijevoj strani, lijevi bek ili lijevi krilni, tako da. Dobro, ja sam najavio da će s nama biti Ivano Knežević. Ivano, dobro večer tebi. Ti si cijelo vrijeme bio s nama. Evo, koliko si dugo ti u školi nogometa Nopo? Pa evo, ima već godine dana. Uh-huh. Gdje si bio prije ili kad si počeo s nogometom? Bio igrao sam i u Želji i u Ruščici. Uh-huh. Inače, si iz Gornje Vrbe ili? Iz Ruščice sam. A, iz Ruščice si, aha. Što se tiče tebe, ova sezona igra si za Limača, jel? Ti si Limač. I evo, rekao je trener da rezultat nije bio toliko važan, da se igra i bilo je to dobrih utakmica? Bilo je odličnih utakmica. Uh-huh. Sama ta liga, skupina, centar, ovako malo da prokomentiraš, da neku utakmicu izvojiš, gdje ste bili ovako baš dobri? Pa bili smo dobri protiv Želje, oni su već bili prvi, ali mi smo se trudili, davali smo sve od sebe i pobjedili smo ih. Je li ima to bio prvi poraz ili? Pa nije bio prvi, ali ne znam. Nije bio prvi. Uh-huh. Što se tiče tebe nekako protiv bivših suigraka si igrao, tako? Znaš ih sve kad si bio u Želji? Pa da, znam ih puno. Dobri su, dobra ekipa, ali i mi smo isto dobri. Fino. Konkurencija. Jesi dao koji gol tu ili? Pa ja sam dao sam mnogo golova, pošto dao sam mnogo golova, igram centralnog. Pa... Uh-huh. Veznog? Da. Uh-huh. A i primarno ti je dati asistenciju za gol napadačima, ali kad se nađeš u prilici ti... Pucam, da. Odlično. Lijeva, dešnjak? Dešnjak. Dešnjak. Pa znam i s lijevom. Može i lijeva, tako je, bravo. Skok igra je to malo? Pa sa skokovima glavom sam slabi, ali nabacujem, a ovako u igri sam dobar. Uh-huh. Nisi sitan, vidim da si onako, imaš dugačke poluge što kažu, tako da ćeš biti onako dobar materijal ako se danas sutra budeš bavio nogometom. Jel ti nekako to želja ili zasad? Želja mi je to da postanem dobar nogometaš. Uh-huh. Nekako, tvoj uzor, imaš nekoga ovako? Pa imam Ronalda i Modrića. Uh-huh. Ti si za Modrića? Da. Bravo. Što se tiče utakmica, pratiš sad svjetsko prvenstvo? Pa pratim dosta njih. Uh-huh. Si gledao svaku ili Hrvatsku, naravno svaku, a ove druge? Gledao sam poneke druge, ali i Hrvatsku uvijek. Uh-huh. Jel se možeš to naučiti od tih utakmice malo kad gledaš nekakve pasove, dodavanja? Pa mogu ga. Upijaš malo? Da, od Modrića njega najviše pratim. Uh-huh, dobro. Bruno, jel oni ispituju nešto oko nogometa, zanima ih, savjete im dajete to? Tako je, baš dobro pitanje, hvala na pitanju. Baš zanimljiva je ta situacija kako su djeca znatiželjna. Stalno me ispituju i mimo treninga i ovako kad ih sretnem u naselju, kako ovo, kako ona na utakmici je bilo. Znači, totalno ih to zanima, totalno su s tome i to je zapravo uspjeh da su djeca zavolila sport, da se bave nogometom i da ostanu kraj u tom sportu. Za sljedeću sezonu prijavljujete opet Limača, ali tako u Ligi Limača. A mlađi pioniri i stariji, što ćete s njima?
Za ovu sezonu, dakle, priključujemo... Od jeseni, jel? Da, da, od jeseni. Priključujemo limače i mlađe pionire kao i ove sezone, a stariji pioniri ćemo ih vjerojatno priključiti u NK Mladincu u natjecanju, isto u Ligu Centar. Da. Ali evo, za Gornju Vrbu i kad čujemo da ima odljev i mladih i obitelji koji se javljaju, zaista je dobro da se evo, osnovala škola nogometa u vašem mjestu, da ima djece, da ona dolaze, da nisu na kojekakvim tabletima, kompjuterima i svemu, da se bave sportom i to je zaista ovako lijep primjer. Tako je, upravo to što govorite, veliki je izlaz stanovništva iz naše zemlje, naše republike, tako da ovaj... Tu je najviše Slavonija pogođena. Da, Slavonija pogođena je baš jedan primjer. Igrali smo na turniru u Poreću i sjedio sam sa popularnim igračem Hajduka, Juricom Vučkom. On je trener Union po strani Splita. I baš me pitao koliko godišnje puta radite selekciju. Ja sam malo nasmijao, nije čovjeku bilo jasno zašto se smijem. Ja sam rekao da ovo što imam tu limač, da je to samo dvojica, trojice koji nisu mogli doći. Oni, na primjer, imaju veliki broj djece i moraju stalno raditi selekciju, tako da čovjek nije vjerovao da u Slavoniji tako manja broj djece. Da, eto. Ali dobro, ima ih, pa evo, radi se, uspjeva, dobro je da oni dolaze na treninge, redoviti su, jel? Tako je, redoviti su, broj djece je za sada dobar, solidan, redoviti su, imaju volju, evo, stvarno nisam nikakvih problema imao u tom nekom režimu da oni ne žele trenirati, stekli su tu radnu naviku, ja se nadam i volio bi da zadrže kroz cijelu svoju karijeru. Ivano, imaš nekakvih vježbi koje voliš ili su ti sve jedno? Sve mi je super. Kad se radi, dobro se radi. Da. Ovo malo, vidjeli smo kadrove iz dvorane, patike, dvorana, teren, kopačke. Je li ti to sve jedno ili više voliš vani? Pa više mi je, ljepše mi je vani. Vani, jel da? Da. Dvorana ipak bilo je nužno zlo. Kad je vani zima, hladno, onda može itekako dobro pomoći i dvorana. Čekaš naravno jedva novu sezonu da počne utakmice. Jedva čekam. Ali bit će i turnira i bili ste sad, jel tako? Bili ste na Amateru nedavno, to sam vidio, da ste tamo i bude uvijek negdje vas zovu, pa pogotovo sad nema škole, jel tako? Da, sad je fokus na nogomet. Koliko, Bruno, čest imate sad, kako je sad završila škola? Evo, sad smo napravili nekakav raspust, što se kaže, ovaj 7. mjesec dao sam im slobodno, pošto kreću i godišnji odmor i roditelji idu na more s djecom. I treba i njima psihički i fizički odmor, tako da ova sezona je za njih završila. Ali evo, ja im baš govorim, baš je zanimljiva prva njihova sezona bila u limačima, kao da smo krenuli nekakvu igricu od prvog levela, došli smo na nekoj utakmici gdje se nismo mogli, discipline u igri nije postojala. Ja smo došli do zadnja dva turnira sada u Podvinju i na Amateru, gdje smo osvojili dvije medalje, prve dvije medalje. Tako da kao nekakva, i onda je kraj sezone. Od početka došli smo do medalje i kraj sezone. Ivano, gdje si gleda utakmicu Hrvatska-Rusija, jele penale i sve ovu dramu? Pa tako da se dogovorimo, ekipa, dogovorimo se svaki put kod nekog drugog. Lijepo. I bilo je napeto, bilo je super. Dakle, ekipa iz školnog nogometa Nopo, vi ste onako dječaci, se okupite negdje pa gledate zajedno. Baš svi lijepo. Se fino slažemo i gledamo. To je lijepo za čut. Gdje ćete biti sad u srijedu, u 20? E pa to još ne znamo, to ćemo se još dogovoriti. Aha, prognoza tvoja protiv Engleske? To će biti napeto, ali nadam se da će Hrvatska pobijediti. Bruno? Pa evo, prvo Rusija, gdje se pratilo? A evo, bilo je pakleno. Pratili smo kod kolege, prijatelja, skupili smo se i bio je muk, tišina. Kao naravno i svagdje, ali evo, nadamo se najbolje, makar medalje, bilo kojeg sjaja. Vaši iz Vrbe su bili tekako jake snage, su došle na korzo i zastava je bila, pa sam zato vidio Gornju Vrbu i znam neke iz Donje i Gornje. I, tako da, zaista, iz svih mjesta okolnih Broda su se sjatili. Tako da, evo, završila je utakmica, svi smo onda pohitali na korzo da proslavimo to svi zajedno i atmosfera je bila odlična. Je, do pol dva ujutro, tako da, baš je bilo onako nezaboravno. Hvala puno na gostovanju i želim puno sreće, pa se od jeseni kad počne opet sezona malo možemo družiti i čuti. Evo. Hvala. A mi smo gotovi sa prvim dijelom emisije u kojem smo govorili sa školom nogometa Nopo iz Gornje Vrbe. Po prvi puta u emisiji Sport Plus smo ih malo evo ugostili i upoznali. Mali odmor uz reklamni blok, a onda ćemo se posvetiti borilačkom sportu, točnije taekwondo klubovima Alfa Brod i kickboxing klub Omega.
Evo nas nazad u Sport Plusu. Rekao sam u najavi da govorimo o tekvando klubu Alfa Brod i o kickboksing klubu Omega. Trener u oba kluba je Robert Katušić, tako da će uz njega biti i Kristijan Katušić koji radi i tekvando i kickboksing. Inače, Kristijan Katušić je i aktualni prvak Hrvatske od nedavno u kickboksingu, točnije u light kontaktu. Ujedno je on i aktualni nogometaš amatera, tako da evo malo i borilački sport i amater. Čovjek je u dva kluba ili možemo reći u tri ako bi uzeli i tekvando i kickboksing. No, o tom potom. Dobro večer, lijep pozdrav. Kristijan, evo rekao sam u tri kluba, ali tako? Da. Može se? Pa može se, je malo teže sad od kad je faks krenio. Krenio sam 2017. na faks, malo je teže, ali stigne se. Da. I nogomet, svaki vikend su utakmice i borilački dio. Svaki vikend dolazim, eto, pokušavam doći ranije kad to predavanja dopuste da bar jedan trening napravim. I nogomet, a nekad kad stignem i kickboks i tekvando, kad je neko natjecanje i tako. Da, nekako nogometna obitelj, budući je djed bio dugi niz godina predsjednik NK Vinogorca, pa je bio nešto Budenka Koloniji. Njegovom zaslugom je Budenka dobila prezime Kolonija, tako da djed je zaista, Ivan Katušić, veliki obol ostavio u nogometu. Otac je igrao također nogomet do seniora, tako da evo nekako ste vi baš onako nogometno sportska obitelj, a u zadnje vrijeme evo i borilački dio je tu. Pa eto, znači od početka nogomet sam krenio i ranije odmah od dvorišta, eto, sa didom u nogomet polako. Kasnije, eto, da, kad sam prvi, čak i preškolska bio, krenio sam s tekvandom i nastavio jedno i drugo. Nikad nisam mogao ostaviti jedan sport, iako je bilo teško, ali morao sam. Robi, dugi niz godina nogomet do seniora, a sad trener u tekvando. Pa ista je stvar. Isto paralelno sam radio jedno i drugo. Isto mi bilo se teško odlučiti za koje, zahvaljujući jednom i drugom treneru, dogovorno sam odrađivao treninge po potrebi. Ljubav traje od 80 i jednostavno bez sporta ne ide. Da, ali sad samo ovaj borilački. Sada samo vodim, znači, tekvando klub Alfu i kickboksing Omegu, a vamo sam moralna podrška na tribini kad god mogu. Da, oni rade i tekvando i kickboksing, dakle... Ma da, u biti nama je temelj tekvando. Pravila natjecanja u kickboksingu su dosta slična, nešto malo više ide ručna tehnika i tako i radimo treninge, pripremamo kad imamo neko natjecanje u jednoj disciplini, tako organiziram treninge, tako da su članovi i zadovoljni i dosta uspješni i u jednoj i u drugoj disciplini. Tekvando znamo da je ITF i VTF, međutim vi radite oba. Pokušali smo dvije godine raditi ovaj olimpijski. To je ovaj VTF. Tako je, VTF. Međutim, puno članova nije se snašlo u tome, zato nam je alternativa bila kickboksing. Znači, ostali smo vjerni našem tradicionalnom tekvandovu i kickboksingu. Pogotovo što smo, evo, nakon duge borbe od 2012. nije bilo ni državnih natjecanja, ni ništa. Konačno smo dogovorili sa Hrvatskim olimpijskim odborom i Hrvatskim tekvando savezom. Ponovo se tradicionalni tekvando vraća u Hrvatsku, već su osvojita i pravila natjecanja. Uskoro će biti i po prvi puta u povijesti i kategorizacija sportaša za tradicionalni tekvando. I nakon duge pauze, 10. mjesecu će krajem 10. planiramo napraviti ponovno i državno prvenstvo. Iako neki snalaze pod nekim udrugama, ali to ništa nije službeno, u biti naš četvorica smo inicijatori, kolega Seferagić, Fibinger, Pomahač, povratku tog ITF-a, evo, nakon 3-4 godine uspjeli smo sve to dogovoriti i posložiti. Lijepo. Kristijane, evo, 5 godina si bez poraza. Kako kickboksing, tako i tekvando? Pa ni sam ne mogu vjerovati to, iako ova natjecanja, znači oko Balkana i tako, nisu te razine svjetske i evropske, ali ima par natjecanja stvarno gdje bude po 1000-2000 ljudi. Naprimjer, ta Croatia Open sad 2017. na kraju godine stvarno je bila izrazito teško natjecanje, jer imao sam možda dva treninga.
to kad sam došao, eto, srijedom sam došao, napravio sam trening srijedu na večer i četvrtak, petak odmorio, u subotu išao na Croatia Open i bio, imao sam dvije borbe u kratkom vremenu, znači u pola sata, bile su tri runde i onda sad malo teže, ono, pobjeđujem, ali ide. Može se bez problema fakultet, NK amater i borilački sport. Pa mislio sam da će biti još teže, ali kažem, dođem bar na jedan trening, utakmica mi pomogne, tamo trčim, teretana, šta stignem, kako stignem od fakulteta, a kickboks i taekwondo isto, eto, napravim jedan, dva treninga prije natjecanja. Stvarno bude jako teško na natjecanju, već u drugoj rundi krenem padat, ali ono, već dugo sam godina u tom, pa eto, tom nekom, ne znam, iskustvom i malo stanem, ne napadam, treću rundu opet malo, isto tako i pobjedim, eto. Roberte, gdje je bolji, Kristijan, taekwondo ili kickboksing? Ne znam, stvarno ne bi znao tu reći, jer light contact i ITF taekwondo su stvarno jako slični. Doterali smo ručnu tehniku da mu leži jednu drugu. Povremno radi i point fighting, jer radimo samo dvije discipline u boksingu. Nije ni tu loš, međutim light contact i ITF su mu sigurno vrh. Jer, primjer će rade na Balkan Openu Tešnju, gdje je bilo blizu 800 natjecatelja, proglašen je najboljim natjecateljem u point fightingu. Jer ima dvije ili tri borbe, sve tri borbe dobio prekidom zbog velike bodovne razlike. Nije ni tu loš, ali kaže, puno jači je u lightu i u tradicionalnom taekwondo. E sad, nogomet i borilački sport, bolji borilački sport. Budući prva Hrvatske, u nogometu igra u amateru, prva županijska liga. Ali dobro, opet. Ali opet je dobar. Dobar je nogometu. Dobar je nogomet. Mislim, svi su treneri do sad bili s njim zadovoljni. Pratio sam sve utakmice. U biti, kod njega je, on kad nastupa daje svoj maksimum. Da li je to nogomet, da li je borilački sport, on daje svoj maksimum. A tu, sa ove borilačke strane, ja kao trener sam tu da mu pomognem u tom tehničko-taktičkom dijelu, u nogometu su njegovi treneri i vjerovatno su oni i u tom dijelu zadovoljni. Da čujem tebe sa Kristijana. Prvo ćemo taekwondo, kickboksing, reci. Pa ne znam, a? To mi je možda i tu je pojedinačan je sport. Sam sam onda, sve ono je do mene kako ću, dok eto nogomet, timski sport, moram dati sve od sebe zbog ekipe, a ovdje isto zbog sebe dajem sve, ne želim izgubiti ono bez veze i takve stvari. Uglavnom, evo, i od sljedeće sezone nastavljaš i za amater igrati i... Pa, najvjerovatnije. I taekwondo i kickboksing. Evo, šteta, amater nije ušao u rang više, bili ste blizu, ali evo, novi pokušaj ove godine. Pa eto, sezonu smo odradili jako dobro, osvojili to prvo mjesto nakon zadnjih pet kola, već smo osigurali. Došle ste kvalifikacije, nismo prošli, idemo dalje. Da, ništa, sljedeće godine ponovno pokušaj i dobro. Dobri su uvjeti, barem to, lijepo je tamo na Elasu, stvarno. Pa što se tiče uvjeta, sigurno su jedni od boljih u okolici Broda. Lijepo je trenirati sve, ali eto, nadamo da će ekipa se zadržati, to je to. Da, budući ti živiš na koloniji, nije bilo... Na Elasu. Znam da je dida na koloniji, da. Pa zato nekako. To je bilo, ako si na Elasu, tamo samim time amater je bio prvi izbor, jel? Pa krenuo sam da bio nešto u Marsi, kao Limač, mlađi pioni dvije godine možda i onda preselili smo se na Jelas i eto, krenio u amateru i otad nisam otišao. Blizu je bilo kuće. Bilo mi je blizu, da. Nisam morao naći ni auto, mi će niš bilo prošeta 10 minuta i eto. Da. Nije bi da utjecao na Vinogorac i Budenku. Ma nije. Dobro. Roberte, ova godina, ajmo reći, ili ovaj dio godine do ove ljetne stanke, vjerujem da je stanka kod vas, jel tako? Da, stanka je kod vas. Natjecanja, ajmo prvo ili jedan sport ili drugi? Idemo prvo u kickboksing, jer uvijek u prvom dijelu godine to odrađujemo, jer kickboksing ima 7 disciplina i naša državna prvenstva se onda podijele u 4 dijela zbog masovnosti. Mi, kao što sam rekao, nastupamo u point fighting, u light contact. Ove godine smo osvojili 10 državnih medalja. Znači imamo jednog državnog prvaka, Kristijana. Imamo 6 vice prvaka i 3 brončane. S tim da moramo ovdje reći, nešto smo malo oslabljeni, jer su nam Tomislav Katrušić, mlađi sin, on je imao operaciju prednjih križnih ligamenata.
Tako da nam se on vratio pred svoj nastup državnog, svega sa 10 treninga otišao na državno prvenstvo i uzeo drugo mjesto. To je iznenadio i sebe i nas, jer kažem, izgubio finalnu borbu čisto zbog kondicije. 10 treninga, nakon 7 mjeseci stanke nije bilo lako. I Adam Herzog, on nam je otišao na fakultet isto, tako da nam je on čak nije stigao zbog svojih obaveza nastup na lajtu, nego je nastupio samo na pointu gdje je također uzeo drugo mjesto. Ali kažem, ovi 6 srebrnih medalja, to su sve naš podmladak koji je u svom prvom drugom nastupu na državnom prvenstvu napravio jedan dobar rezultat gdje su, ne znam, viceprvaci Jerković, Ivan Žajgar, Leon, Roko Ribarić i Adam i Brončani, još imamo Petra Marijića, Marka Lijovića i našu Martinu Lucić. Taj podmladak raste i ne moramo se bojati. Sad, u tekvando ove godine smo odradili samo 2 jaka međunarodna turnira u Prnjavoru i u Ljubljani, gdje smo isto osvojili 10 medalja, pogotovo u Ljubljani se istekao Leon Žajgar koji ima 3-4 strahovito kvalitetne borbe, tako da budućnost nije upitna. Iako nemamo kao amater dobre uvjete, imamo jako skromne, ali manji klub zato imamo i naši trenizi maltene su individualni i vjerujem da je i to razlog dosta dobri rezultata. Sad što se tiče tekvandoa, kažem, u krajem 10. mjeseca planiramo napraviti državno prvenstvo nakon te 5-godišnje pauze. U Brodu? Ne znam, vjerovatno u Zagrebu, pošto je to novi početak svega, novi uvjeti. Tako da bi svim klubovima, otprilike što se tiče putnih troškova, bilo podjednako. Centar tam Zagreb ili okolica Zagreba, vi ćemo i sa cenama i dvorana i sve. I onda ćemo sad ovaj jesenski dio sezone više posvetiti, imat ćemo već A turnire u Mariboru i Ljubljani ove godine, Doboj koji je isto dosta kvalitetan turnir i imat ćemo najvjerovatnije, ne znam samo kad će organizirati u Srbiji, samo da ne bude loši vremenski uvjeti i tamo ćemo otići i odraditi taj dio. I onda u 12. mjesecu imamo taj turnir u kickboksingu Croatia Open gdje ćemo nastupiti, jer on je dosta uvjetan za reprezentaciju. Jer ovi rezultati su nam sada Tomislava Katušića doveli u poziciju, pošto on već bio par puta u reprezentaciji kao viceprvak Hrvatske juniorski, da će možda ponovno biti pozvan, jer u juniorskoj kategoriji dvojica mogu nastupiti, dok u seniorskoj samo prvak. Kristijan kako je bio prvak na Croatia Openu i prvak sada na državnom prvenstvu, vjerovatno je već osigurao ulazak u reprezentaciju. On ima evropsko, trebalo biti ove godine, čini mi se, u Mariboru, dok Tomislav ako uđe u reprezentaciju ide u Italiju. Pa ćemo vidjeti. Kristijane, već imaš iza sebe nastupe na ovim međunarodnim velikim natjecanjima. Pa imam. Pa to je, ajmo reći, dosta teško, jer dođu, stvarno su kvalitetni borci, znači najbolji u svojim državama. I srećom pa nema koji na ovim turnirima, znači nema dvije borbe, maksimalno je u biti dvije borbe u jednom danu, pa tako da tih 5-6 borbi kroz tjedan se podijeli. Jedino šta je olakšano na evropskim i svjetskim prvenstvima. Uglavnom, evo, rekao je i Robert, dakle, ove godine također imaš jedno veliko natjecanje. Gotovo svake godine bude jedno veliko. Tako je, jedne godine evropsko, jedno svjetsko, ove godine evropsko, a vidit ću da li ću se uspjeti pripremiti. Probat ću, znači, jer je u 11. mjesecu, znači, pokušat ću se pripremiti i otići na to, jer je i seniorsko prvo mi, a i u novoj kategoriji. Znači, eto, do prošle godine sam bio u 63, sad sam prešao u minus 69. Na fakultetu što studiraš? Fizioterapiju. Gdje? U Vukovaru.
Vukovar, onda si putuješ relacijom Vukovar. Znači, vlakom, eto, sad tipa put i dobro. Vlakom. Presedaš u Vinkovcima ili u Vinkovcima se presedaju. Ali ima jedna druga stvar što će im biti olakšana, ovaj, priprema i sve. Ako sve bude kako trebalo, brat isto planira Vukovar, pa budu u stanu, imaću i sparing partnera. Jer, stvarno, kad radimo pripreme za evropsko i svjetske prvenstvo, ne moramo puno novaca trošiti, jer imamo dobru ekipu u klubu, a pogotovo on i Tomislav toliko dobro kad radimo te tehnike, tak, jedan drugom su idealni partneri, to onda bude i puno zgodnije. A već su iskusni da ako budu imali tamo obaveze, da trebaju si naći samo prostor, da će malte ne sami moći vrlo dobro odraditi taj dio priprema. Koliko to mislim mađi od tebe, Kristijane? Skoro 3 godine, 2 godine. A po visini ste? A sad je malo veći. Čak je veći? Opa, znam da je bio manji. Da, sad je veći partner. Aha, a fizički? Po kilama ste tu negdje? I tu smo skoro tu negdje. Mm-hmm. 2-3 kile sam možda ja teško. Taman robiš što kažeš, taman će biti. Ne, idealno, baš idealno. Jel, kažem, vi ćemo Tomo je sad ove godine nastupio još u juniorima do 63 i morat će po toj kategorijama ako bude išao u reprezentaciju održati, ali od jeseni vjerojatno poslije toga i on seli u višu kategoriju. Prekrali smo ove emisije, pa evo, naravno, završit ćemo i s nogometom. Kristijane, utakmice Hrvatska, Rusija, gdje se pratila? Pa, kod kuće, pa kasnije u grad, ali... Bez tog ništa. Pa bilo je bome dramatično, eto. Kao i s Danskom, još gore možda. Još gore, da. Ali srećom, eto, ekipa, to im se isplati, valjda, ako bude sreće, mogu bi i u finale. Da, dakle, u subotu, gdje se, ovaj Bože, u srijedu, gdje se prati? Ha, vidit ćemo, jel u gradu, ne, kući. Ne, spomenjemo subotu, jel tad je utakmica za 3. mjesto. Nećemo spomenjati subotu, nedelja nas zanima. Roberte, isto. Isto, kod kuće, nekako najljepše nam je kod kuće odgledati, utakmice onda mlađi dio ovaj, obitelji odlazi feštati u gradu, ali kažem, utakmica dramatična i sve, međutim, od prve one utakmice protiv Nigerije do zadnje, vidi se trud, zalaganje, htjenje, taj duh zajedništva i mislim da je to veliki razlog ovakvom uspjehu, ono da mu se još veće. Da, ali evo, dobar te sa trenerskog gledišta, dok je bio Ante Čačić, da je on možda ostao, svi kažu, pitanje da li bi se ova reprezentacija s tim igračima, sa takvim vođenjem, da li bi uopće došla do Rusije. Došao je Zlatko Dalić koji je ih homogenizirao, koji je probudio nešto u njima, koji ih je plasirao u Rusiji. U Rusiji vidimo šta čovjek, dakle, izvukao je od te momčadi najbolje što može. To je u biti i svrha izbornika, da posloži igrače, da ih homogenizira. Vidi se ako neko promaši da ne sterac, kako se oni bodre, kako oni su zajedno jedni uz druge i to je to što njih krasi. Pa baš tako mislim za sam izbornik Dalić neku večer rekao. Nisam ja njih došao vamo učiti igrati nogomet, nego je postavio jedan cilj, napravio je ekipu i to zajedništvo i mislim da je to, kao što ste sami timski rekli, duh imaju. Tako je, timski. Mislim da je to falilo u prijašnjim nastupima. Kristijane, nogometaš si pa vidiš kako se oni bore. Međutim, svi ti naši igrači, Rakitića, Modrića, da ne nabrajam dalje, Mandžukića našeg, imaju super bogate ugovore u svojim klubovima. Međutim, jedno igrati za Juventus, Real Barcelonu, jedno za nacionalni dres, za svoj dres svete države i vidi se kako oni ginu. Kad Luka Modrić u 115. minuti onako šprinta na onu jednu loptu, dokaz koliko oni to žele. Pa eto, normalno, država je, znači država i tu treba dati sve od sebe i i u klubu isto, ali pogotovo za reprezentaciju. Tu izvući maksimum i eto, oni su to dokazali, to je to. I ne znamo gdje im je kraj. Nadamo se na kraju. U finalu. Odlično. Hvala pa na gostovanju. Hvala. A mi smo s ovom lijepom pričom, naravno, oko neizostavne hrvatske nogometne reprezentacije stigli do kraja večerašnje emisije s Pro Plus. Vidimo se za tjedan dana u isto vrijeme. Srdačan pozdrav.